Donosimo 15 dokaza kako Izrael povijesno nije pripadao Palestincima nego Židovima. Ovi dokazi pokazuju da je to područje izvorno, prije svega židovsko ili izraelsko, i da Izrael ima pravo na postojanje. Činjenica broj 1. Biblijsko nasljeđe. Prema hebrejskoj Bibliji Tanah, Bog je obećao zemlju Kanaan, što uključuje i područje Palestine, Abrahamu i njegovim potomcima Židovima. Ovo je temeljni religijski argument za židovsko pravo na tu zemlju. Činjenica broj 2. Filistejci su živjeli uz more, današnja Gaza, Aškelon, Ašdod. Naziv Palestina potječe od Filisteje, to jest Filistejaca, Filistines, naroda koji je živio na isključivo uskom pojasu Gaze uz more, što bi značilo da je Palestina bila samo obalna regija. Isti gradovi koji su bili u Filisteji uz more su i danas u Palestini u tom istom području, sa istim imenima. Činjenica broj 3. Biblijska i drevna zemljopisna imena ne koriste termin Palestina. Povijesni izvori, uključujući Bibliju, grčko-rimske autore i srednjovjekovne muslimanske kroničare, govore o Judeji, Samariji, Galileji, ali ne o Palestini kao državnoj ili nacionalnoj jedinici. Filisteja je s druge strane postojala kao zemlja u kojoj su živjeli pogani Filistejci, no to je bilo područje samo uz more. Nije imalo nikakve veze sa Jeruzalemom kojeg prisvajaju i Palestinci. Palestinsko, odnosno tadašnje filistejsko područje, tada nije bilo ni blizu Jeruzalema. Uz to, Filistejci su se klanjali poganskom bogu Dagonu, te su ratovali sa Židovima, što dokazuje da nisu u zajedništvu živjeli na istom prostoru, što implicira da Filistejci ili, ako želite, Palestinci, ne mogu nikako biti izvorni stanovnici zemlje koja je pripadala Izraelcima. Činjenica broj 4. Izrael i Judeja kao drevne židovske države. Kraljevstva Izrael i Judeja postojala su u tom području od 11. do 6. stoljeća prije Krista s Jeruzalemom kao glavnim gradom. Činjenica broj 5. Stalna prisutnost Židova u zemlji. Iako su mnogi Židovi protjerani u dijasporu nakon rimskog osvajanja od 70. do 135. godine, židovske zajednice nikada nisu potpuno nestale iz Palestine. Činjenica broj 6. Rimska osvetnička promjena imena. Rimljani su 135. godine preimenovali regiju iz Judeja u Sirija Palestina, kako bi izbrisali židovski identitet nakon Bar Kohbine pobune, što implicira da je regija bila poznata kao židovska prije toga. Naziv Palestina je stoga rimskog podrijetla, a ne autohtono-arapski ili biblijski. Time je Palestina politički nametnut naziv, oblik političke osvete protiv židovskih ustanaka. Činjenica broj 7. Židovske pobune protiv Rimljana. Bar Kohbina pobuna od godine 132. do godine 135. pokazuje da su Židovi još uvijek smatrali zemlju svojom i borili se za nezavisnost. Činjenica broj 8. Talmudska kultura i religijska aktivnost. Glavna središta židovskog učenja nakon uništenja hrama nalazila su se u Galileji i drugim dijelovima Palestine, što pokazuje nastavak duhovne povezanosti. Činjenica broj 9. Pokret Židova za utemeljenje židovske države, cionistički pokret. Od kraja 19. stoljeća židovski doseljenici vraćaju se u Palestinu s ciljem obnove izraelske države, temeljeći svoj zahtjev na povijesnoj vezi s tom zemljom. Činjenica broj 10. Međunarodno priznanje židovskog prava na zemlju. Balfourova deklaracija, donesena 1917. godine, i mandat Lige naroda, koji se dogodio 1922. podržali su uspostavu nacionalnog doma za židovski narod u Palestini. Činjenica broj 11. UN-ova rezolucija 181, donesena godine 1947. Ujedinjeni narodi su službeno predložili podjelu Palestine na židovsku i arapsku državu, međunarodno priznanje prava Židova na dio zemlje. Arapi su to odbili, jer su htjeli cijeli Izrael da bude Palestina. Činjenica broj 12. Obnova države Izrael 1948. godine te međunarodno priznanje. Moderna država Izrael osnovana je u dijelu povijesne Palestine i međunarodno je priznata, što zagovornici smatraju obnovom drevne izraelske državnosti. Činjenica broj 13. Tijekom Osmanskog carstva nije postojala Palestina kao pokrajina. Osmansko carstvo je upravljalo od 1517. do 1917. godine tim prostorom kroz administrativne jedinice, vilajete Damaska, Bejruta i Jeruzalema,
ali nikada pod nazivom Palestina. Činjenica broj 14. Britanski mandat Palestina pokrivao je nešto drugo od današnje Palestine. Britanski mandat Palestina od 20. stoljeća i godine 1920. do godine 1948. obuhvaćao je i današnji Izrael i Jordan, pa se kaže da Palestina ne znači isto što i današnja zapadna obala Gaza. Britanska uprava nad tim područjem nije nikada stvorila nezavisnu državu Palestinu. To je bio geografski, a ne politički pojam. Činjenica broj 15. Termin ili naziv Palestinac nije povijesni etnički pojam. Pojam Palestinac u suvremenom etničkom smislu počinje se koristiti tek u 20. stoljeću. Prije toga, termin se koristio i za Židove koji su živjeli u tom području. Arabizacija regije nakon 7. stoljeća je učinila da nakon muslimanskog osvajanja u 7. stoljeću stanovništvo regije postepeno počinje prihvaćati arapski jezik i kulturu, čime se mijenjao izvorni demografski sastav. Povijesno Palestinci nisu Filistejci, koji su tu izvorno živjeli za vrijeme Krista kao i Židovi. Rezime, dragi gledatelji. Odgovor na pitanje na koje neki, koji žele cijeli Izrael prisvojiti sebi, poput Hamasa, impliciraju da li je Izrael u povijesti preoteta zemlja Palestinaca. Odgovor je čvrsto i jasno ne. Iako netko želi osporiti pravo Izraelu na postojanje, po istom principu bi to isto mogao reći za suvereno priznate države poput Hrvatske ili Bosne i Hercegovine. Ovo je bilo 15 dokaza kako Izrael povijesno ne može pripadati Palestincima i da je od vremena i prije vremena Isusa zemlja Izraela bila židovska. Bog vas blagoslovio.